Pozdrav svima ljudi, evo nas u šom klipu, ja sam Milke, vi gledate novi klip na kanalu. Kao što vidite danas ćemo da igramo legendarnu igru koja se zove GTA San Andreas. Zašto GTA San Andreas? Eto onako, zato što video sam da skoro se u svijetu GTA San Andreas skoro pa ni ne snima, znači niko ne snima, jedino možda sam pil naš tako. Ali mislim ovako da se sprdaju po gradu i ta strana, znači to bukvalno ljudi moji niko ne snima, znači niko. Znači možda neko snima sad, ali ja to nisam primetio, ali evo ja sam uzeo da snim GTA San Andreas zato što nemam pojma ni ja, zato što what the fuck, evo zašto, evo zbog čega, baš zbog toga. Uđem GTA San Andreas posle koliko godina i on krene da mi sere nešto tu, ok, ja već prigazim sve. Ovo su inače balsovi, kao što vidite, nadame, šalim se nadame, na meni je, opa, evo ih, stantovi baja moj. Znači kao što vidite, aj malo dotičam ovo, imam nove sluške, šta se desilo i gdje su one Havit i šta je bilo i šta i kako ide, možete pronaći kod mene na Facebooku, a like sad reću vam i ovdje. Znači, one slušalice su nekako mi se sjebale, nešto im otišao zvuk, odnosno sam tamo u prodavnicu sam kupio i bio sam tamo 2-3 nedelje, ne pojem ni ja, i rekli su da ne mogu da poprave ili mogu da mi vrate pare ili da mi daju iste takve slušalice. Ja rekao, dajte mi brate nove slušalice, dajte mi pare, i ja uvatim i donesem još para i dođem i kupim ovakve slušalice. Znači ono stvarno sam, ove slušalice su otprilike oko 25 eura, tako nešto. Znači mnogo dobre slušalice, evo vidite ovako kakve su, znači nenormalno dobre slušalice. Ne znam sad kako će biti mikrofon, ja mislim da će biti dobar. Nisam kako zove ovdje nikada, nisam ni jedan sad klip snimio, znači ovo mi prvi put da snimam klip s ovim slušalicama. Samo sam bio testirao mikrofon, imate ovdje, znači snimio sam preko ovdje ove moje kamere, sredi isključim objektiv. Snimio sam unboxing i review, tako da da, oh my god, what the fuck brate. Tako da, znate, ok, ajde ukucam neke šifre, heso jam, ili heso znam kako god, aj ovako, KJKSZPJ, ove šifre se totalno ne mogu zaboraviti, znači KJKSZPJ u bagovih. Znači ove šifre, ko zaboravi taj debil, znači ko zaboravi šifre za GTA San Andreas taj nije normalno, znači mislim znate, ako si igrao intenzivno GTA San Andreas, prosto ne možeš zaboraviti šifre, tako da. I mogu da kažem da je u GTA San Andreas ceo život moj bio laž, zašto? Zato što ovdje u settings, display settings, advanced, znači sve sam igrao GTA 5 na low, na medium sam igrao i frame limitan, tako da ceo moj život je laž i bukvalno nisam igrao u svojoj full rezoluciji, nego sam igrao 800x6 i anti-analyzing mi je bio, nemam pojma ni ja, tako da to moj život je laž, da. Znači ja ne mogu da verujem, ja kad sam došla i kad sam video prije par dana, znači ja kad nisam šlogirao, znači moj život je laž, testi ljudi! Koliko ljudi boliti i to sve isti ljudi, znači to je to, pa to je San Andreas, nema tu šta. Ajde idemo, ne znam nija gdje smo mogli idemo, evo čisto onako isprdnije da imamo šta možemo da radimo. Pošto ovdje, oh fuck, pošto ovdje, gledajte, ok, what the fuck, pala vam je bandera ovdje, da. I da vidite koliko je, da vidite tu logiku GTA San Andreasa i GTA 5-ice. Bandere možete srušiti, znači bandere mogu da srušiti. Ali kada bi došli neko drvenu banderu, nešto tako, to ne može da sruši. Naprimjer, ovo mi ne možemo srušiti, znači nema šanse, gledajte. Nema šanse, a banderu sruši. A ovo ne mogu, pošto je pola staklo, ne mogu da sruši. Toliko glupo. Takva je logika u GTA 5-ici, what the fuck. U GTA 5-ici, znači bukvalno ista logika, isto sve, znači gledajte. Što je mnogo zanimljivo, da. Nego nemam pojma ni šta možemo ovdje radimo. What the fuck map legend, šta će meni to? Nisam ja glup, znam ja mapu San Andreasa. Nego gdje bismo mogli idemo, ajde, what the fuck, ajde idemo u ovaj grad, kako se ono beže za ovaj grad? Jao, zaboravio sam. Šta mi je ovo, šta će mi ovo, čekajte da vidim. Z. Okej. Place wait, okej. Nema da bi mogli da imamo, kako se ovaj grad, ljudi moji, sjećam se šifara i kad da ste bili, ako ne znam šifru, ja zaboravio gradove kako se ovo, ne vezi. Ajde ćemo tamo u te gradiće, mislio sam da napravim serijal GTA San Andreas modovi. Znači, naprimjer, dođem, pobacujem par modova, nemam pojma ja, i tako se sprdam po gradu. Mislio sam tako nešto da uradim i možda čak i uradim tako nešto, tako da da. Vi dole napišite kako vam se čine sluške i neki komentar, klip. O, vidi ih balsovi, joj ljudi moji, pa gdje ste, nisam vas vidio odavno, u stvari jesam u San Andreasu. Aaaa, ću vas popalim! Haha, popalili smo balsove. Yeah. Purple. O, evo ga, Ghost Rider, motherfucker. Ghost Rider, o, spasio nam je život. Spasili su nam život. Na život je spašen, da. Ali... O, juri nas milicija, o! Milicijo! Halo! E, vidi ga, ode! E, bož budale. Des baba ima neki, treba neki pomoć, a? Treba neki pomoć. Možete odvedem do grada nekog. Vidi ga! Halo, purgiru! Vidi ga, vidi ga! Uš, ti bi mamo, ja. Dođi. Vidi ga, vidi ga. Vidi ga, svi idemo kod njega ko debilo, onako. Daj, završi mi ovdje. Okej, ajde, let's da vas vidim. Oho, vidi ga mali, vidi ga mala. Idemo. Oho, ne dvojka, sad sam GTA San Andreasa. Znači ne mogu da vrnem, gdje si? Opa, umjesto me puca oni šetaju kroz grad, evo vidite, znači vide, tri zvezdice oni šetaju kroz grad, znači ja ne mogu da vrnem. Namjerno sam opucat, znači tijeli smo malo zem, čuti. Ne, ali se čuje ljudi moji. Sadba! Rokaj! Ne! Gdje ćeš? Vidi ga, vidi ga. Aha. Da imamo što... Opa, da imamo, da li možda ih izbacimo? Ajde, da vas napade. Mi smo pajkani. Ovo mi najžešće. Ne mogu da otvorim vrata i onda kad oni svi izađu ja otvorim vrata. Znači, to mi je najžešće. To sam obožavao u San Andreasu. Ajde se čuti. Evo. Nego, ono ljudi moji, kakva štini San Andreas, znači, meni je ova igrica nekako legendara, ne znam ja, vrati, znači, ono... Samo kad se sjetim kad sam igrao, vrati, znači, naopak, još i u GTA San Andreas imaju senke, pogledajte ovo, znači, ja sam mislio GTA San Andreas nema senki, ali ima senki, znači, ono, koliko sam ja, brate, koliko ja sam se sjebao, brate, koja je moj život lažan, brate, koliko igrao sam u GTA San Andreas u 30-40 FPS-a, mogao sam da ga igram u preko 100, znači, da, vrati. I uvijek sam se pitao kako to, onda multiplayer nekako lepše mi radi nego single player, a jel eto vidite sad koja glupost je meni desila, da. A dobro, tad nisam znao ni šta je FPS, nisam znao ništa šta je, šta ljudi moji, nemam pajma. Šta tad sam imao, koliko si imao tad kad je izašao San Andreas, imao 5-6 godina. Vidi ga. Ajde. Hoćeš ti tu da, a? Hoćeš, aj, probaj, aj. Tu da, vidi ga, odi nazad. Vidi ovo! What the fuck, brate, what the fuck. Okej, evo da se opali, no, gle koliki pištol, bog te, pištol došao kod neka puška, bog te, no, pa koji, no, koliki pištol, koji je ovo, desert, eagle, jeste, da imamo šta dalje možemo da vidimo ovdje, joj je to ovaj put, sjetite, znate li ovaj vi put, da li znate, a? Vidi ovo, magija, kako je sto, kojim brzinom je stao, gle, what the fuck. What the fuck, brate? Jebem ti! Kad iz GTA 5 pređeš u San Andreas. Alo... Vidi govaj! What the fuck? What the fuck? Ušao helikopter u brdo. Vidi ovo. Ljudi moji, sam se još više igra San Andreas, jebo GTA 5, ovo nije normalno. Ova igrica je legendara svega. Šta ovo je ušao? What the fuck, brate? Ja ne mogu da verujem. Šta se ovdje desilo, brate, na ovo pak. Okej, idemo buda. What the fuck, brate? Šta je ovo? Lano, bajk ide i ništa, brate, ono. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, bacite nekom like, share, sub, mi svi u sljedećem klipu, napišite dole kako vam se čini ovaj mikrofon i da li bi se želeli još koju epizodu da snimim ovdje u GTA San Andreas zezanjem po gradu, pošto ovo nije bilo neko zezanje, više sprdanje i tako ta strana, mislim, zezanje sprdanje, what the fuck, nije bitno. Znači ono, nemam pojma, ja, napišite dole kako se čini mikrofon, da li želite da snimam one modove, ono sve, što sam vas već pitao, tako da, da, to je bilo to, vidimo u sljedećem klipu i... Nije dugme za gašenje. Pause!